Svi imamo svoje razloge, samo su moji nešto jasniji. Premalo ih se onika u muskom prolazu koje nazivate hodnicima. Stvarate predstavu u kojoj svi dišu punim plućima, dok se većina bori za kratak uzdah. Kratki pogled, duži korak, ali sve je samo kratak intermezzo između glasa i vas koji ga ne čujete. Završavate predstavu prije posljednjeg čina. Bez imalo krivice, upoznali ste svako moje lice i stvarate ubice. Ali čuli ste svaki njihov glas i nadali ste se da ću ih ja utišati umjesto vas. Kao da sam ja rođena da budem tišina posle buke, da skupljam rasute riječi od muke, a niko da mi pruži ruke. I ništa se neće promijeniti. Vraću se kući, niko me neće slušati. Stvarno slušati. Previše sam za njih da podnesu. I poželjet ću da nestanem, da pronađem tišinu na nekom drugom mjestu i ubijem naratora ove priče. Ali ostaću. Ostaću još ovaj dan, jer imamo još jedan čin za kraj. Još uvijek si tu. Da li me pitaš ili optužuješ? Izgleda da je najteže onima koji ostaju, ali ti nisi ostala. Ti si ostavljen. A sada odlazi. I have to remind myself to breathe sometimes. I have to remind myself to be present, you know. Remind myself that the sky is not falling, that there is no other shoe, which is incredibly difficult because there's always another shoe. I have done it again. I have been here many times before. Ogledalo me pita ko si ti, a ja njemu sliježem ramenima, kao da u tom pogledu nisam ja, već neki odraz u mom obliku. Preko usana mi ne može preći ona teška riječ, ne znam, jer znala sam. Dobro sam znala da sam ja ta koja stoji ispred njega, ali nisam znala šta to znači biti ja. Ja sam sebe krojila po njihovom kroju, nosila silne maske sa tuđim licima, pucam, ne glasno, ne dramatično, pucam u sebe, pružam ruku prema njemu, ne da se dodirnem, nego da završim ono što su godinama počinjali. Rup stakla reže lako, lakše nego svi njihovi pogledi, lakše nego riječi koje sam gutala, dok smo oblikovali u ono što nisam. Jedan rez za sve šutnje, drugi rez za svaku izdaju sebe, treći ne brojim više. Strušila sam ogledalo, ne da bih ubila sebe, već ono što su od mene stvorili. Možda negdje ispod kapi krvi, komada stakla, ostane nešto moje. I have been here many times before, hurt myself again today, and the worst part is there's no one. Za stranca koji gleda ovo, ne znam gdje sjediš sada, niti kako soba u kojoj si izgleda. Ne znam da li ti je svjetlo upaljeno iz navike ili se samo bojiš, ali ovoliko znam. Ne gledaš ovo slučajno. Pitanje, da li te je privukla znatiželja ili samo tražiš da te neko osjeti, to ćemo ostaviti tebi. Ja ću samo reći dovoljno si. Dovoljno dobar prijatelj, osoba, čak i kada stalno misliš da kasniš za tuđim očekivanjima. Ne moraš danas biti više od onoga što jesi. Dopusti sebi predah. Dopusti sebi da udahneš bez težine stvarnosti. A teško je. Postoji toliko pitanja na koja nemamo odgovor. I to je u redu. U redu je osjećati. U redu je započeti rečenicu iako ne znaš gdje da staviš tačku. U redu je povremeno izgubiti se,
težiti pronalasku sebe u očima stranca. I ako danas ne znaš ko si, ako ti vlastito ime zvuči strano, to ne znači da si izgubila zauvijek. Znači samo da se još uvijek upoznaješ. Polako, još uvijek ima vremena da pronađeš sebe, čak i kada kreneš od nekog drugog. I hope you find some peace of mind in this lifetime. Tell them the truth. I hope you find some paradise. Tell them the truth.